Ja sam Dražen Oreščanin, član sam upravnog odbora udruge koja se zove Croatia, Hrvatska udruga za promicanje umjetne inteligencije i također su osnivač Bird inkubatora, to je startup inkubator u Zagrebu koji je fokusiran i usmjeren na timove koji se bave proizvodima koji se temelje na umjetnoj inteligenciji i strojnom učinju. Croatia je udruga koja postoji sad već treću godinu, ima preko 200 članova i ideja udruge je promicanje interesa umjetne inteligencije, dakle kroz edukaciju, kroz toga što je lokaliziran edukacija Elements of AI, kroz mnoštvo predavanja koja su održana u srednjim školama, na fakultetima za učenike i studente, a isto tako i kroz aktivnosti na razini Europske unije i prema svim čimbenicima u javnosti da se omogući bolji razvoj umjetne inteligencije. Što se mene tiče osobno, dakle, moja tvrtka poslovna inteligencija, mi smo pokrenuli startup inkubator koji je tu u Zagrebu, kroz koji je prošlo 30 timova iz cijelog svijeta, dakle osim Hrvatske, tu su timovi iz Amerike, Indije, Francuske, Belgije, Njemačke, Slovačke, iz mnogih zemalja. Imamo mrežu od 100 mentora, imamo mrežu dosta stranih fondova, svih fakulteta koji su tu uključeni, imamo industrijske partnere. Razlog zbog kojih se o tome svemu što mi radimo ne zna ništa je zato što to više manje nikoga u ovoj državi osim nas koji smo u IT-u i koji radimo u tome ne zanima. Zašto nikoga ne zanima? To, tu sam vas zapravo čekao. Zbog čega to nikome nije zanimljivo? Zbog čega nikome nije zanimljiva implementacija umjetne inteligencije u hrvatskom gospodarstvu? Ne znam, to je nešto što trebate pitati političare. Vjerojatno zbog toga što to nije toliko popularno, što to ne donosi glasove. Isto tako ja gledam moje kolege i nas iz IT industrije, stvari koje mi radimo po svijetu, uspjehe koje imamo. Dakle, apsolutno ne postoji nikakva podrška, olakšice, programi koji su to uključeni, ne postoji strategija. Postoji samo kada evo, neko ostvari nekakvu prodaju ili digne nekakvu investiciju ili otvori kampus, onda bi se neko došao poslikati tamo. Kako nitko ne prepozna, u smislu ne znam, do nedavno je bilo nezamislivo da ćemo imati takozvane jednologe u našem gospodarstvu, sad nam to na neki način rekao bi postaje potpuno normalno. Više nas ti ne čudi zapravo kad nešto tako čujemo. Zašto niko ne otvori uopće ne vidi potencijal koji se tu zapravo krije, da nam, što se, bar meni se to tako čini, kroz nekako minimalno ulaganje možemo napraviti neke ogromne rezultate. Ne trebaju nam čak niti neki preveliki resursi da bi u nečemu bili možda ono, pri samom vrhu. Evo, ja moram priznati da se to ja pitam. Ja gledam naš startup inkubator koji vodimo, dakle, kod nas su bili veleposlanici i ne znam, i Indije, Velike Britanije, Kanade, Francuske, Izraela. Nikada nitko iz hrvatske vlade ili iz grada Zagreba nije pokazao nikakav interes da se uključi u to. Ne vidim ni da hrvatski građani imaju nekakav poseban interes, jer njih više vjerojatno zanimaju nekakvi komunalni problemi, zanimaju ih stvari, hoće li biti poreza na apartmane ili neće. Jednostavno, mislim da je i politika odraz zrelosti društva, gdje ovaj dio koji se bavi umjetnom inteligencijom i IT-em i koji želi Hrvatsku postaviti na kartu svijeta je u stvari jedan mali balončić i jedna manjina koja živi u nekom svom svijetu. Zato smatram da ovaj panel danas koji je organizirala uvažena zastupnica je vrlo, vrlo bitan i koristan korak u tome da se konačno o toj temi u javnosti počne pričati. A zastupnika pa evo, ja mislim da je jako bitno da su svi mediji ovdje i da se o tome čuje u javnosti, da će biti prenos na YouTube-u, da se zaista vidi što mi to sve radimo i u što smo sve uključeni i na fakultetu, dakle na FER-u, u laboratoriju profesora Rončevića, profesora Schneidera, rade se sjajne, fantastične stvari.
o kojima se u hrvatskoj javnosti apsolutno ništa ne zna i ja vjerujem da je ovo prilika zaista da se sada. Možemo li samo pojednostaviti malo stvari? Zato rekli smo da naše građane zanimaju Tito, Tuđman i komunalije. Koliko bi, da samo minimalno implementiramo nešto od umjetne inteligencije, koliko bi to, tako ulični riječ, koliko bi tu bilo para za državu? Implementirano je, dakle u svakom našem uređaju, svakom, ne znam, vozilu, ne mora biti autonomna vožnja, ima jako puno umjetne inteligencije. Ali poanta je da ono što mi trebamo napraviti ekosustav koji će privlačiti ljude iz drugih država da dođu ovdje osnivati svoje startupe koje se time bave, da razvijaju taj proizvod, da to budu hrvatske firme. Dakle, ko što Rimac privlači području električnih vozila, vrhunske svjetske stručnjake na zanimljive projekte, tako bismo se mi trebali pozicionirati da umjesto radne snage iz Azije koja će raditi za Volt i Bolt i nekakve ono poslove niske razine složenosti, da kod nas dolaze vrhunski stručnjaci i inženjeri u tom području, jer na taj način se može stvoriti 10 puta više vrijednosti nego ako se napravi 10 puta. Može samo profesorica skazati, da ja jedno pitanje, izvan teme, može iz pozicije poduzetnika, kako vam se čine mjere pomoći? Sad kao UGP-u. Pa, dakle, iz pozicije poduzetnika meni je jako žao što je fokus hrvatske države na tome da se stalno mora nekome pomagati. Da smo mi ono jadni, siromašni i da svaki umirovljenik treba dobiti 60 euro, da neko treba dobiti pomoć za dijete. Ono što mi moramo postati jedan jugoistočno-evropski lav koji će ono biti moćan i snažan i koji će proizvoditi i kupovati okolo i privlačiti jake. Dakle, pomaganje je okej, okay, ali meni je žao što hrvatska država je u situaciji da smo mi ono jadni i nikakvi i da se primarno fokusiramo na to da čekamo šta će hrvatska vlada donijeti kao paket pomoći nekome. Ono, ne želim biti taj kome će se pomagati, želim biti onaj koji će pomagati drugima.